Od 4,3 miliona eura, koliko će ove godine iz državne kase otići na kupovinu službenih vozila, planirano je da za te potrebe Ministarstva vanjskih poslova bude potrošeno 225 hiljada. Iz resora Srđana Darmanovića kažu da nova auta još nisu kupili. U ovom trenutku se nisu stvorili uslovi predviđeni planom javnih nabavki za kupovinu novih putničkih vozila za službene potrebe Ministarstva vanjskih poslova. U Građanskoj alijansi ističu da građani ipak ne znaju kako se tačno troši njihov novac opredjeljen za službena vozila. Konstatuju da se sada ne zna da li taj novac ide za obnavljanje voznih parkova gdje je to zaista neophodno ili onih koja služe za reprezentaciju naših političara. Prioritet bi meni danas bio sa svim ovim što se dešava u Crnoj Gori, vatrogasna vozila, jeli, znači, vozila hitne pomoći, ne znam, vozila saobraćajnoj policiji. Mislim da je za zemlju poražavajuće da očekujemo donacije za vatrogasna vozila, a da iz sobstvenih resursa kupujemo vozila koja su reprezentativna u smislu najnovijih modela i ne znam koliko bitnih marki. Ministarstvo vanjskih poslova trenutno raspolaže sa 8 službenih vozila, od kojih su 4 iz donacije, a kako navode, za njihovo održavanje izdvojit će ove godine 6.000 eura. Prema podacima MUP-a, državne institucije trenutno raspolažu sa 3.721 automobilom, a za gorivo se godišnje izdvaja više od 8,5 miliona. Hadžibegović ističe i da je veliki problem što ne postoji jedinstveni registar, kako bi se znalo koja vozila su u posjedu države, kako su raspoređena i kako se koriste. Uprava za imovinu je 2015. pokrenula inicijativu da se napravi popis i napravi evidencija i pokretne i nepokretne imovine i evo 2 godine kasnije, osim kupovine softvera, naše informacije govore da ništa dalje nije urađeno. Znači u tom smislu opet građani su na gubitku, nemaju informaciju kako se raspolaže resursima koja se kupuju iz budžeta. Iz Uprave za imovinu, iako su bili obećali, nisu poslali odgovore na pitanja dokle se stiglo sa sistemom koji je pokrenut prije 2 godine, odnosno da li su i koji resori državne institucije do sada dostavile podatke o državnoj imovini, između ostalog i o službenim vozilima. Iz Građanske alijanse apeluju da se te informacije što prije prikupe na jednom mjestu i na način koji je jasno pregledljiv, da kažem, na način koji će omogućiti uvid u stvarno potrebe i šta imamo sada od državnih resursa i pokretne i nepokretne imovine i koja je svrha tih resursa. Prema podacima MUP-a, državne institucije raspolažu sa oko 3.720 automobila.